4 Hrvate, pa su nas u Osijek. A tu smo bili, ja nisam ni pušku nosio, nisam ništa imao. Ja sam bio od mlađi ljudi u našem selu, od mlađi. Onda znate kakvi smo bili mi. Recite nam, ovom zatvoru, s koliko ljudi ste bili u ovom zatvoru kojeg kasnije nismo rešili? Bilo je... To bude nas po 60, onda nestanu noći po 10, 12, 15, onda opet dovedu. Nikad nije bio broj. A u Borovu se jedno je bilo 300. Kažite mi, na koje dolazi u taj zatvor? Dolazio je Arkan sa njegovom svitom. Ono, znate, sa onim ko su lako srezali. I Goran Ađić. Goran Ađić. I ovi dolaze, tako su naši policajci, kape na glavu. Ne znate ni ko je. E, poznate ko je on. Onda kad je nas istuku, znate jako, onda odu, onda tako mi čekamo dok umre i da ga odvedu. Da ga... Jako su nas tukli. Udario mi je jedan Arkanov, vojnik, u plečku, tude. I nakon 6 mjeseci me bolilo. I sad sam dobio tumor na plućima od te udarca, kaže doktor, ja ne znam, ja nisam, sad sam obolio, tako eto, ali eto živim, Bog dao da živim, dokle ne znam. I sina su mi ubili, 22 godine, tude, ranjenoga su ga masakrirali. Je bio policajac ili što? Je bio policajac. Ranjen je bio. Evo znate, niko ima bio. Bio je ranjen i ranjen. Usuga. Ja da nisam dao ni vidjeti. Mislim da povijedi knjed na Ivo. Da. Ok, hvala vam. Hvala vam. Hvala. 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 U središtu Borova sela glavna se tužiteljica Karla Del Ponte zaustavila kod spomen obilježja prvim žrtvama srpske agresije u istočnoj Hrvatskoj. Tu je naime 2. svibnja 1991. iz zasjede ubijeno 12 hrvatskih policajaca, a 10 ih je teško ranjeno. Što se zapravo događalo tog 2. svibnja, Haško je tužiteljici pojasnio jedan od preživjelih svjedoka, policajac Ivica Vranjić. Znači nije vam bio zadatak oslobađanja u tom trenutku, nego pratnja pregovaraču kako bi se oni mirno oslobodili. Zadatak je bilo pratnja pregovaraču. Jer išli smo u vozilima u po bila dana, znači bilo je podne. A kakva je bila formacija? Znači niste ulazili kao u ratnu zonu? Ne, ušli smo vozilima u selo. A da je haška tužiteljica došla dobro pripremljena, svjedoči i pitanja koja je postavljala svjedoku drugosvibanjskih zbivanja. Najviše je zanimalo način šta smo mi radili ovdje. Znači, šta smo mi bili i kako smo se mi izvukli. Konkretno je postavila pitanje meni, kako sam si ja ostao živ. Kako ste ostali živ? Pa, bio sam ranjen i ušli smo u jedan lokal gdje su ostali 17 pripadnika naših, gdje smo, koji su i ostali dečki u Samoborovu selu, koji su se spašavali po kućama. Znači, kuća gdje nije bilo, odakle se nije pucalo, uletili smo unutra i ostali živ. 20 minuta zadržavanja u Borovu selu uz dosad neviđene mjere sigurnosti bilo je dovoljno za pojašnjenje događanja koji je bio uvod u rat u Hrvatskoj. Haška tužiteljica stiže u Vukovar. Božo i Stana Roknić. Svjedoci iz Vukovara. Radnici u Francuskoj, djeca su im živjela u Vukovaru. Sin je nestao u listopadu 1991. godine. Nikad ih više nisu našli. Truje numero telefon in ti nisu parle avec lui 2. oktobra, on je ošao po neke radjenike.
I kad se vratio, kad se oslobodio Vukovar, mi smo došli, mislili smo naćemo tijelo njegovo, nismo našli. Ne znam više puta idemo i šta da uradimo, makar da nađem, da ga sahranimo. Pa. Gospođo glavna istražiteljice, gospođo Del Ponte, dobrodošli u posebni program Hrvatske televizije o vašem posjetu Istočnoj Slavoniji. Da li sada drukčije razumijete zbivanja u Vukovaru sad kad ste imali priliku govoriti sa živim svjedocima? Dobro večer, da, svakako kad čitate o zbivanjima, to su različite epizode slične jedna drugoj i tu nema nikakvih emocija, a kad dođete na teren, kad razgovarate osobito sa žrtvama, tada osjećate osobitu potrebu, dakle da postoji potreba za ono što činite. I to je uvijek važno i za mene i za moje suradnike koji rade u sudu i koji iznose slučaje u sudu, jer kao što znate ja ne mogu sve raditi. Vaša strategija u optužnici protiv Miloševića je da ga optužite za pokušaj stvaranja takozvane Velike Srbije metodom etničkog čišćenja u većem dijelu bivše Jugoslavije. Da li su dokazi protiv njega dovoljno čvrsti? Mislim da jesu, nadam se da jesu. Kao što znate, to su dokazi koje smo prikupili tijekom istrage i sad ih moramo iznijeti i na sudu. I to je ono što upravo sada činimo i ja vjerujem da će biti moguće ga osuditi. Pratite li suđenje takozvanoj gospićkoj skupini u Rijeci i što je sa potragom za Antom Gotovinom? O Gotovini sam razgovarala jučer sa premijerom i potrebno je svakako da se njega uhiti i preda Haškome sudu. Sigurna sam da postoji politička volja u vladi da se to i učini, ali kao što znate, teško je utvrditi gdje se on nalazi. Potrudit ćemo se da ga netko uspješno pronađe. Da li je moguće promijeniti neke dijelove optužnice protiv Ante Gotovine u slučaju da se on preda? Što promijeniti? Pa da li je moguće promijeniti dijelove optužnice? Ne, nemam namjeru ništa mijenjati. Optužnica ostaje takva kakva jest. Ali tijekom suđenja ćemo saznati pravu istinu, što se doista dogodilo. I to je razlog zbog kojeg održavamo rasprave na sudu, objašnjavamo slučajeve i slušamo svjedoke. Dakle, možda se nešto promijeni tijekom suđenja, ovisno o dokazima koje ćemo u sudnici čuti, a osobito dokazima koje će iznijeti njegova obrana. Pod kojim uvjetima bi hrvatsko pravosuđe moglo preuzeti neke ili sve slučajeve protiv hrvatskih građana? Nije problem u tome da Hrvatska preuzme slučajeve koje smo mi pripremili u Hagu. Problem je u tome da, kao što znate, naš sud može uzeti samo nekoliko slučajeva, slučajeve pri kojima su počinitelji na najvišoj razini odgovornosti, a ima mnogo, mnogo počinitelja i za nacionalne sustave pravosuđa ostaju svi oni slučajevi osoba nižeg ili srednjeg ranga. Mi ćemo svakako surađivati s Hrvatskom ako Hrvatska pokaže da je u stanju provesti istrage i suđenja za ratne zločine. Jeste li zadovoljni suradnjom s hrvatskom vladom u ovom trenutku? Da, u ovom trenutku smo zadovoljni. Uvijek postoje neki manji problemi, ali vrlo smo zadovoljni. To je velika promjena u odnosu na ono što je bilo prije 2 godine ili prije godinu i po.
Gospođo Del Ponte, kao glavna tužiteljica suda za ratne zločine počinjene u bivšoj Jugoslaviji, da li biste prihvatili ideju da hrvatsko pravosuđe podigne optužnice protiv drugih protagonista rata u Hrvatskoj, primjerice Goran Hadžić koji je bio u Erdutu, kao što znate? Pa ja ne mogu govoriti o istragama koje su u tijeku, ali znate da optužnica protiv Miloševića koja se odnosi na Hrvatsku uključuje popis imena članova te zajedničke zločinačke organizacije. 15 je imena navedeno i netko ili Haški sud ili nacionalno pravosuđe mora provesti postupke protiv tih 15 Miloševićevih suučesnika. To znači da Vukovarska trojka nije jedina odgovorna za Vukovar. Vukovarska trojka, to je druga optužnica, to je stara optužnica. Tu trojicu koji su optuženi za Vukovar očekujemo u Hagu, očekujemo da ćemo suditi svima njima. Jedan od njih nas je obavijestio da će se dobrovoljno predati, očekujemo ga uskoro, a očekujemo da će Beograd surađivati, da će uhititi i predati i preostalu dvojicu kako bismo napokon mogli pokrenuti to suđenje. Prvi optuženici iz Jugoslavije dolaze dobrovoljno, sami ste to rekli, no neki od njih nisu se javili sudu. Da li ste zadovoljni suradnjom sa Beogradom? Imali ste nekih primjedbi? Pa mi očekujemo i preostalih 17 da će i oni biti uhićeni i predani sudu čim prestane ovo razdoblje za dobrovoljnu predaju, a to je negdje tijekom ovog tjedna ili sljedećeg tjedna. Nisam sretna s člankom 39 njihovog zakona, jugoslavenskog zakona, koji se odnosi na buduće optuženike, ali to će biti problem o kojem ćemo s Beogradom razgovarati u budućnosti kad objavimo sljedeće optužnice. Možete li nam reći da li je točno da će biti još optužnica za hrvatske građane u jesen? Pa provodimo istrage, a kad budemo spremni, kad budemo imali dokaze, objavit ćemo i optužnice da Hrvatskom se također bavimo. Da. Hvala vam lijepo. Posjet Karla Del Ponte Franjevačkom samostanu u Vukovaru. Vardijan Franjevačkog samostana i svećenik također su bili zarobljenici u srpskim logorima. Haškoj tužiteljici govorili su o počinjenom kulturocidu na ovom području. Vukovarska bolnica. Doktorica Vesna Bosanac dočekuje glavnu hašku tužiteljicu. Sa ovoga mjesta u studenom 1991. 200 ranjenika odvedeno je na Ovčaru. Svih 200 likvidirani su. Ja pozdravljam ovdje u vas. Nalazimo se na mjestu gdje je 91. godine u 10. mjesecu bilo Minsko polje. Šljemovi sa petokakom zvijezdom. Imali su maskirne kombinezone. I oni su stajali iza nas. Preko ceste. E, kad smo mi stavili tu, jedan četnik je skočio jednom prvom koji je stajao.
na leđa i on je pao. I on je aktivirao prvu minu, a pošto su oni bili sve serijski povezane, one su sve eksplodirale i to se pucalo, počinje se pucalo, tako smo mi svi popadali i neko je dobio od metka, pa neko od mine. Ja sam dobio od mine sve ovamo, pokaži, a ovaj dečko kraj mene dobio od metka. Znači da je, da. Pokaži, da vidite, vidite. Ja vam sve stomak bio vani, kažete. Imamo u ljevom kućnom krilu još geler. Kako ko dobio, 20 ljudi je ostalo ležati mrtvi. Da li ste spremni svi doćiti, pa čak i u ovom suđenju Milošević ako budu potrebni? Ono što znamo, to ćemo sigurno reći. Nakon Lovasa, Carla Del Ponte odlazi za Ilok, čime završava posjet Hrvatske. Slikar Vladimir Jelić rođen je 1908. godine nedaleko od Zagreba, gdje mu je otac radio u državnoj službi. Nakon završene srednje škole u Zagrebu, odlučuje se za slikarski studij. Možda je kod Jelića zanimljivo da nije kao većina imućnih, umjetnički nadarenih mladića otišao na studiju u Beč, Minhen ili Prag, već se odlučio za englesku visoku umjetničku školu pokraj Londona. Jedino su još Nasta Rojc tijekom 1924. i Vladimir Kirin tijekom 1919. i 1920. u hrvatskoj likovnoj sredini 20. i 30. godina izravno prenosili iskustva engleskih pejsažista, akvarelista i grafičara. Jelić je godine 1932. student na Ealing Art Academy i tamo s uspjehom uči metije, što je značilo slikanje akvarelnim bojama, crtanje tušem i ugljenom, te osobito svladavanje zahtjevnih grafičkih tehnika. Nakon dvije godine prije povratku u domovinu posjećuje Pariz, zadrži se u Veneciji i, poučen europskim likovnim iskustvom, uključuje umjetnički život Zagreba. Prvu samostalnu izložbu imao je 1940. godine u salonu Ulrich u Zagrebačkoj Ilici. Uz njihovoj pomoći Jelić prodao nekoliko mrtvih priroda, dobio pozitivne kritike i pozive za izlaganje na prvoj godišnjoj izložbi hrvatskih umjetnika u Meštrovićevu okruglom paviljonu. Na toj velikoj godišnjoj smotri izložio je 4 ulja, od kojih je slika Proljeće na prekrižju odmah bila i otkupljena i do danas se sačuvala u poglavarstvu grada Zagreba. Zagrebačka je periferija na Jelićevim slikama sva obavijena mirom seoske idile i zrači smirenim kolorizmom i harmoničnom kompozicijom izabranog kadra, a slikanje za svoju dušu pretočilo se u prelijepe cvjetne aranžmane. Thank you.
Osim zagrebačke okolice, zanima ga i mediteranski krajolik. U Zagrebačkoj modernoj galeriji čuva se reprezentativna slika iz tog razdoblja, kamenolom na Hvaru. Te novija, mrtva priroda s kruškama. Značajnu prekretnicu izazvaće vlastiti radni i stambeni prostor u Martićevoj ulici, u kojeg je ušao 1944. godine. Odjednom su se prorijedili odlasci u prirodu, a mir i usredotočenost rada u ateljeu te potiskivan istraživački nagon potaknuli su Jelića na snažan korak ka suvremenijem slikarskom izrazu, manje deskriptivnom, a više kontemplativnom. Motiv slika sada je mrtva priroda, koju koncipira plošno i s posebnim osjećajem za tonski sklad glatkih površina i volumena. Godina kasnije, ovaj tada začeti asketizam u izražajnim sredstvima približio Jelića onomu što u hrvatskoj modernoj umjetnosti nazivamo lirskom abstrakcijom. U poslijeratnom razdoblju povlači se iz javnog života i rijetko izlaže na skupnim izložbama hrvatskih likovnih umjetnika. Sedamdesetih godina odlazi na duže vrijeme u Južnu Afriku. Ovo iznimno nadahnjujuće putovanje i oduševljenje Benin skulpturom rezultirali su izletom u kiparski medij. U tišini je izvršio prijelaz i prema abstrakciji. Samostalno je izlagao još samo 1976. godine. Bavio se ilustratorskim radom, postavom izložbi, grafičkim dizajnom i opremom knjiga. Desetak je dijela pohranjeno u Muzeju suvremene umjetnosti, a veliki dio njegovog opusa je u privatnom vlasništvu i zbirkama. Dobar slikarski ukus trajna je odlika Jelićevog slikarstva, bilo da slika figuralne kompozicije, portrete, pejzaže ili cvijeće.
Vladimir Maleković naziva ga osebujnim slučajem hrvatske moderne umjetnosti, jer je najbolje godine stvaralačkog vijeka proživio gotovo u potpunoj anonimnosti. Umro je u Zagrebu 5. ožujka 1995. godine. Ekipa emisije Pola ure kulture ove vam srijede otkriva zašto banke, butici i birtije ulaze u prostor knjižara, te hoće li uskoro glasovita znanstvena knjižara u Zagrebu nestati sa Cvjetnoga trga. Postoji li djelotvorni lijek protiv poštapalica, nametnika u svakodnevnom govoru? Zašto je našim filmskim redateljima najteže doći do posla i publike? Te kakve se boje i zvukovi šire iz umjetničkog štavlja pokraj Vrbovca? Zašto je sve više nasilja u hrvatskom društvu i u obiteljima? Kako sami svojom bešćutnošću, egoizmom i komocijom sudjelujemo u zločinu i zlostavljanju u kojem najviše stradaju djeca? U emisiji Misli 21. stoljeća Branimira Bilića uživo govori psihologinja s Klinika za dječje bolesti iz Zagreba, doktorica Gordana Buljan-Flander. U Euromagazinu. Francuska između predsjedničkih i parlamentarnih izbora. Europska desnica i političko ubojstvo u Nizozemskoj. Europski tjedan u Zagrebu. Trilateralni forum mladih u Zagrebu. Zašto je Europska komisija kaznila velike aukcijske kuće. $800,000 Josip nije običan inženjer. On je Multismart. Kupio je svojoj ženi VIP Multismart dodatnu pretplatu. Za cijeli mjesec plaća samo pola mjesečne pretplate. VIP Multismart. Svaki novi pretplatnik dobiva i 30 besplatnih minuta. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. O Hrvatskoj i Europi danas i sutra. Večeras u forumu govore Neven Mimica, Damir Grubiša, Davorin Rudolf, Benjamin Tolić, Ivan Jakovčić i dr. Vlatko Silobrčić. I još jednom dobro vam večer u forumu. Kao što vi svi već znate, Hrvatska ovaj tjedan obilježava tjedan, odnosno Dan Europe. Stoga večeras ćemo u forumu pokušati ne obljetnički, nego analitički razgovarati o problemima, dvojbama i perspektivama hrvatskih odnosa sa Europom, Evropskom unijom i budućih integracijskih procesa koji su započeli i koji nas još očekuju. Ministre Mimica, mi smo tu bili, sjedili, čini mi se, negdje u jesen, upravo se trebao... Prije 6-7 mjeseci, tako je. Bilo je dosta burno u to vrijeme, naime, tada je, razgovarali smo u forumu uoči zasjedanja Sabora, kada je Sabor trebao prihvatiti ovaj sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Bilo je dosta polemika oko toga, nekako se ipak su se strasti stišale i sad se već analitički razgovara o tome što je taj sporazum nama donio, odnosno gdje kaskamo i dokle smo stigli. Evo, informativno za naše gledatelje. Da, mi smo danas u 7. mjesecu provedbe sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. 7. mjesec
provedbe nije neko predugačko razdoblje, pogotovo kad imamo u vidu da je prijelazni rok za ispunjenje potpuno svih obveza pridruženog članstva do kraja 2006. godine. Međutim, ono što se danas može reći je da Hrvatska ima jasno razrađen plan provedbe svih obveza upisanih u sporazum s Evropskom unijom, da taj plan predviđa da u prve dvije godine, znači do kraja 2003. godine, obavimo više od 70%, gotovo 3/4 ukupnog posla na dostizanju pridruženog članstva. I sada, nakon tih prvih pola godine, mi smo bili u stanju sagledati ono što je napravljeno. Ta prva faza je sigurno dokaz da smo ušli u odnose sa Evropskom unijom koji možda i nisu medijski više toliko zanimljivi, jer se radi o jednom, ajde da kažemo, tehničkom dijelu posla gdje mi hvatamo ritam za dostizanje preko 340 ukupnih mjera, od toga je oko 200 novih zakona koji se trebaju provesti. I u ovih prvih 6 mjeseci mi smo identificirali određena kašnjenja oko 20% ili 22% točnije od predviđenih mjera nije izvršeno u roku koji je bio predviđen, nego sa nekoliko mjeseci zaostatka još bilježimo. Ali moja ocjena koja je na vladi iznesena, doduše u javnosti je malo shvaćena kao da ja zvonim na uzbunu i da palim alarm na svjetlo. Međutim, mislim da nije ta faza alarma još ni blizu dostignuta. Naime, ta kašnjenja jesu ovakva, kao što sam rekao, jedno 15 mjera od 70 koje je trebalo biti provedeno kasnije, ali činjenica je da mi smo u stanju, barem je moja procjena, da smo mi u stanju ta zakašnjenja tijekom ove godine nadoknaditi. Ono što kažem za ukupnost naših odnosa sa Evropskom unijom, važno je da ono što je ove godine zacrtano u programu da zbilja i izvršimo, a odlučnost sa kojim su nadležna tijela krenula u taj posao, usprkos određenim zaostacima, mene drži uvjerenje da smo ali možemo li reći završiti. Što je glavno u čemu kasnite, a što je važno za Evropsku uniju, što vas posebno promatra i kaže niste to još napravili i to je veliki zaostatak? Pa iz nedavno objavljenog izvješća o napretku Hrvatske u provedbi ovog cijelog procesa stabilizacije i pridruživanja, proizlazi da Evropska unija upire prstom na područja, recimo, političkih preduvjeta ili međunarodnih obveza koje su već ranije prihvaćene, čak i od ranijih vlada, ne samo od ove vlade. Ustavni zakon o manjinama. Uglavnom na području zaštite manjina, ustavni zakon o manjinama. Pravosuđe. Područje pravosuđa, područje povratka izbjeglica i povrata imovine. Zatim cijeli segment regionalne suradnje, poglavito multilateralne na području jugoistočne Europe. To je jedan okvir političkih preduvjeta na kojem Hrvatska još nije pokazala do kraja svoju spremnost da izvrši ove upisane obveze. Dobro, evo, za početak smo čuli koji su glavni problemi. Gospodine Grubiša, vi ste dobar poznavatelj hrvatske diplomacije, vrlo ste kritični prema našoj diplomaciji, ali vaše mišljenje, je li ovaj sporazum o stabilizaciji i pridruživanju se mogao požuriti, ova izrada, kako kaže gospodin Mimica, nije alarmantno stanje, ne kasnimo toliko, ali ipak je li se moglo ići brže u to? Uostalom, bila je kritika da taj sporazum nismo trebali potpisati. Vaše mišljenje oko toga napretka? Pa mislim da je napredak koji je napravljen sasvim pristojan. Treba pohvaliti, naravno, sva ona tijela koja su učinila da se nekakav napredak napravi. Naravno da Evropska unija, koja motri i pažljivo prati tempo izvršavanja tih obveza, ističe neke ključna pitanja gdje Hrvatska treba biti malo brža. Međutim, u cjelini gledano, ako gledate naravno onu preambulu izvješća, onda je Hrvatska dobila toliko komplimenata, pogotovo još ako se uzme u obzir usporedba s jednim drugim izvješćima, to je izvješće o regionalnoj situaciji, situaciji u jugoistočnoj Europi, tada je Hrvatska istaknuta, kao što je bila svojevremeno i na Zagrebačkom samitu, kao nekakav predvodnik u ovoj subregiji jugoistočne Europe. I sve što je rečeno o njoj je zapravo rečeno s namjerom da je se stimulira da još brže ispuni one obveze koje je sama potpisala i koje, kao što je rekao ministar Mimica, i same vlade su prije usvojile kao svoj prioritet. Ovo izvješće ističe 17 točaka, 17 malih zadataka u okviru domaće zadaće koje Hrvatska mora napraviti u ovom predstojećem razdoblju. Se slažete vi sa mišljenjem nekih analitičara koji kažu da zapravo zadatak hrvatske diplomacije jest taj da predstavi Hrvatsku kao most
Evropske unije prema Balkanu, a ne predvodnika jedne zajednice balkanske? Ne, ne radi se o predvodnika jedne zajednice. Radi se predvodnika po, ili ako hoćemo, vođe po dostignućima u tranziciji. U tome se Hrvatska zapravo ističe kao onaj pozitivni primjer koji može poslužiti kao nekakav svjetionik i za sve druge. A to je zato što su svi drugi otprilike pošli od sličnih pretpostavki prije te tranzicije. Zato se Hrvatska ističe. Hrvatska nije predvodnik koja će stati na čelo jedne grupe pa ju onda tegliti prema Evropskoj uniji, nego će naravno svaka od tih pojedinačnih zemalja biti ocijenjena pojedinačno. Mnogi nisu uvjereni u vaš stav, zato to pitam. O tome se vode još uvijek polemiku javnosti. Evo da ćemo, gospodine Rodolfa. Spomenuli ste diplomaciju. Kolega Grubiša nije bio baš kritičan prema diplomaciji. Ali htio bih reći... Eto, zato vas tu. Zato ste i vi tu večeras. Ja ću reći, vidite, u listopadu 1990. godine u Sjedinjenim Američkim Državama i Kanadi boravilo je visoko izaslanstvo Hrvatsko i u Njujorku na jednom međunarodnom skupu ja sam u ime vlade govorio i izrazio želju Hrvatske da što prije uđe u ekonomsku zajednicu na doba današnju uniju. Govorili su Česi, Poljaci i francuski ministar vanjskih poslova je kazao pa ovdje jedino Hrvatska izražava želju da uđe u Europsku uniju. Mogu vam reći, bio sam 7 godina veleposlanik Hrvatske u Italiji, prije toga sam radio i u ministarstvu vanjskih poslova. Glavna zadaća, instrukcije koje smo dobivali, bilo je dajte napravite sve što se može da se približimo Europskoj uniji i NATO. Prema tome hoću da kažem da je kontinuitet Hrvatske službene politike, želja Hrvatske da uđe u integracijsku cjelinu od, tako reći, prvih dana nakon demokratskih izbora u Hrvatskoj. Samo ću vas u nečemu proturječiti, a to je da je moj institut, Institut za međunarodne odnose, pravio jedno istraživanje 1999. godine i utvrdio da zapravo, ako gledamo na liniji te borbe za ulazak u Europu, onda smo imali više deklarativno izjašnjavanje za ulazak u Europu nego što smo se pripremali za tu Europu. Jer je činjenica da u tih 10 godina, dok ste vi kao diplomat svugdje na javnim forumima rekli mi želimo ući u Europu, istovremeno ste u zemlji donosili zakoni koji su bili divergentni sa smislom zakona koji se donosili u Europskoj uniji, a Europska unija nam je to stalno spočitavala. Samo što to što nam je Europska unija spočitavala nije dolazilo do naše javnosti. Utoliko ste vi svakako radili vrlo pozitivnu stvar, ali u jednom prostoru, što bi se reklo, zrakopraznom prostoru, a nije vas slijedilo javno mnijenje koje imalo druge informacije. Znam, samo morate znati da su i prilike bile drugačije. Vi znate da je rat trajao do 96. godine. Molim lijepo, razumite i uvjeti koje je zajednica tada postavljala, kasnije unija. Bili su, ja ću vam reći, ja sam imao te razgovore tamo. U jednom momentu smo jako ljutili, jer ja sam tvrdio da Unija nema u vrhu velikih državnika, nema imaginacije. Čak ću vam reći da jedan put, to je bilo moje intelektualno razmišljanje, došao sam u Zagreb i razgovarao sam sa predsjednikom o ideji da se stvori kontra unija u Europi. Od država koje nisu Uniji. Ne da se razbije Europa, nego da se prisili Unija na otvaranje. Pa i danas je po meni dosta zatvoreno. Ali dobro, idemo prema procesima, prema budućnosti. Evo, gospodine Silobrčiću, vi ste zapravo, rekli bi tako, jedna civilna udruga europejaca koja se okupila promičući evropske standarde, evropske vrednote. Vaš pogled na hrvatsku diplomaciju, odnosno na hrvatski put prema evropskim integracijama? Pa gledajte, za nas je, po našem uvjerenju, najveći problem je da kako da i oni koji jesu za ulazak u Europe znaju što to točno znači. Ja se bojim da dosta veliki broj onih koji jesu zato da Hrvatska postane dio Europe, odnosno Europske unije, nisu sasvim svjesni što to točno znači. I tu je jedan veliki problem. Naš prostor djelovanja je upravo u tome da informira ljude o čemu je zapravo riječ. Po nama, sve što se događa u Hrvatskoj je presporo. Mi bismo htjeli da Hrvatska bude što prije dio Europe, ali ne samo po svojoj želji, nego po svom ponašanju, po unutrašnjem ustroju, po funkcioniranju društva itd. Mi smo čak u jednoj knjizi koju smo izdali predvidjeli da bi Hrvatska mogla uz stanovite uvjete i napore
2006. biti članicom Unije. I mislili smo da je to prilično realno, međutim, ta naša knjižica koja je bila i na engleskom i prezentirala u Brislu je veći odjek imala u Evropi nego u Hrvatskoj. Da, dobro. I ministar Mimica misli da 2006. bi trebali ući, ali ne znam kako Evropska unija, odnosno kako Bruxelles misli o tome. Izvolite. Dobro, što se tiče predviđanja i rokova, to je uvijek nezahvalni zadatak pokušati predvidjeti, pogotovo u ovoj stvari ulaska u Evropsku uniju, pokušati predvidjeti datume, a pogotovo kada krenu pregovori, pregovarati protiv datuma ili pregovarati da se stvar završi do određenog datuma, izbilja težak zadatak. Međutim, nesumnjivo je da mi imamo svoj dio posla koji moramo obaviti. Taj dio posla je jako dobro zacrtan u našim planovima, planu provedbe sporazuma i to je ono što o nama ovisi. Taj dio posla ja ne sumnjam u naše sposobnosti. Mi ćemo taj dio obaviti, međutim za ostvarenje članstva treba i druga strana barem nešto reći ili barem neku spremnost pokazati, a ta spremnost ovisi i onome što će se u naredne 2-3 godine dogoditi u samoj Uniji. Jačanje institucionalne sposobnosti Unije da živi i radi, da funkcionira sa 25, 6 ili 7 ili 30 članica je nešto što se mora izgraditi u narednim godinama, a kada se taj mehanizam unutarnje snage Unije izgradi, tada primanje novih članica u drugom krugu će proširenja sigurno će postati manje kontroverzno pitanje. Da. Ali ovdje ako mogu još samo oko razine javne informiranosti o procesima europske integracije. Mislim da smo tu došli, dodirnuli jedno važno pitanje. Ja isto tako držim da razina javne informiranosti, javnih spoznaja o dobrim i lošim stranama puta u Europsku uniju nije još uvijek zadovoljavajuća. Mi imamo razvijenu jednu komunikacijsku strategiju, ali niti ovo ministarstvo, niti sva ministarstva zajedno evo, ne mogu... Evo neku početnicu za djecu pravila. Da, to je jedan dio koji je usmjeren na osnovne škole. Ali kažem, niti jedno ministarstvo, niti sva ministarstva zajedno ne mogu imati tu snagu koju treba cijeli pokret, evropski pokret praktički u Hrvatskoj imati. Zato inicijative i aktivnosti civilnog društva, udruga civilnog društva, kao što evo Europski pokret Hrvatska, su izuzetno važne. Da, ali s druge strane postoji ipak jedno mišljenje da Hrvati na Europu gledaju gotovo kao na mit, da će Europa nam sve riješiti. To je ovo kritičko mišljenje. Gospodine Toliću, vi ste o Europi dosta pisali, evo, bili ste u diplomaciji svojedobno, ali sa nekim drugačijim, čini mi se, tonovima. Jeste li vi euroskeptik? Ne, zašto bih bio euroskeptik? Europa je... I hrvatski mit i ostala i bit će ovo što reče gospodin Silobrčić, da mnogi ljudi u Hrvatskoj kad govore da idu u Europu ne znaju što je to. To je teza s kojom se svaki razuman čovjek može složiti, pogotovo ako je obrazovan. Vi znate da samo ime Europe je mitološko. To je ona kći kralja Agenora Feniškoga koju je Zeus oteo i odveo na Kretu. Međutim, ona je ostala mit i dalje, do dana današnjega. Cijela srednja i istočna Europa, pa čak i središnja Azija, gaji taj mit. Negdje sam pročitao u nekakvim novinama da je premijer Kazahstana rekao da mu je strateški cilj da njegova zemlja postane članicom Europske unije, to jest prave Europe. Samo ime Europa je... dosta kasno opće prihvaćeno. Ono se kod humanista spominje dosta često od pobjede Karla Martela nad Arapima 732. Pa i naš Vrančić u svom rječniku ima naslov ovakav: Dictionarium quinque nobilissimarum Europae linguarum. Da. Međutim, ali mi već razgovorimo o Europi čelika i željeza, pragme, interesa, tržišta. Ne govorimo samo o toj Europi, govorimo o nečemu posve drugom. Tek iza Francuske revolucije postaje opće prihvaćeno ime Europa, odmjenjuje ono što se nekoć zvalo kršćanski svijet. Još Novalisov esej 1799. nosi naslov Christenheit oder Europa, kršćanski svijet ili Europa. A danas, što je to Europa, mi se moramo pitati.
ne samo ova udruga država koja ne zna sad hoće li postati savezna država ili će ostati savez država kao što je sada. Uh-huh. Iz perspektive Vijeća Europe, Europa je nešto što se proteže od Azora do Kurila. Naime, od kad je Rusija članica Vijeća Europe, od tada bi Europa išla do Kurila jer su ovi suvereni na Kurilima. Međutim, nekoć je De Gaulle govorio 60. godina o Europi domovina i on je ograničio od Atlantika do Urala. Prije dva dana Verheugen govori o također o istočnim granicama Europe, ne one zemljopisne, iako je i ta prijeporna, ta istočna granica. On govori od Nordkapa do Bospora. A ono dalje da jeste Europa, doduše recimo Ukrajina i Rusija, ali da je to za integracijske sposobnosti današnje Europske unije zapravo previše, da nisu u stanju to integrirati, odnosno funkcionirati. Eto ćemo prokomentirati izjavu Europskog povjerenika. Dakle, kad akademik Silobrčić veli da je Europa nešto što ljudi ne znaju zapravo što je iz ovih naših anketa gdje ih 80 i nešto više hoće u Europu, to su oni koji su pošli u drugo proljeće naroda, ovo srednjoeuropsko, nakon 90. Svi su vikali hoćemo natrag u Europu. Poslije su se počeli malo hladiti jer su vidjeli da postoji više Europa. Postoji financijska Europa, postoji trgovačka Europa, postoji gospodarska Europa, postoji obrambena Europa i tako dalje. Ja mislim da danas u Hrvatskoj zapravo najviše ljude interesira ovaj gospodarski aspekt ulaska u Europsku uniju. Samo časak. Ovo što sam ja rekao da je i u Hrvatskoj danas Europa još uvijek mit, to ne znači da ja na mit gledam s visoka. Jer mit ili priča je nešto što kaotičnim pojedinostima daje smisao. I u tom smislu je mit otac logosa, razuma, pa i naš logos nosi oznake svoga pretka, mitosa. I ja više cijenim taj mit nego sve logose naših pregovarača. Zašto? Zato što ti pregovori koje oni vode i koji idu u dobrom smjeru, ne bi imali nikakva smisla bez ovoga kulturološkog mita. Jasno. Evo da čujemo gospodina Jakovčića. Pa prije svega moram reći da Europa jeste mit, ali je realnost, što je daleko važnije za mene. Europa je danas tu, kraj nas, oko nas. Građani Hrvatske, velika većina njih želi da Hrvatska postane članica Europske unije. I to, rekao bih, prije svega iz ekonomskih razloga. Zato što je činjenica da se u EU bolje živi. I tu ja vidim ključni problem. Riješit će se svi mogući formalno pravni zakoni, doneće se sve, ali je pitanje kako će naše gospodarstvo rasti. To je ključni problem. I tu vidim najveće probleme za našu zemlju i zato bih rado ostavio povijest, pa čak i ovu nedavnu, 10-godišnju povijest, a kamoli onu ranije, i usredotočio se na to. To mislim da građani Hrvatske danas od nas tražaju, svih nas koji se bavimo politikom i živimo sa javnošću. I ako u tome uspijemo, onda ćemo uspjeti postati sastavni dio Europe u ekonomskom smislu, u kulturološkom, već jesmo u suštini. To niko ne može reći da nismo. Jesmo već. Ali nismo u ekonomskom. A ipak je Europska unija jedna od onih standarda je ne samo pravno, nego je i ekonomski itekako bitno. I na kraju rekao bih to da danas Europa jeste i Europa domovina, i Europa regija, ali i Europa građana prije svega. I upravo sve ono što se stvara u EU omogućava da se jedna Šveđanka ili jedan Francuz ili Španjolac ili Italijanka u stvari imaju ista prava, iste mogućnosti i mislim da je to suština u kojoj će se ići. Ispričavam se na mom lošem glasu. Ništa, tako je vrijeme. Izgubio sam ga jučer s jednom princezom. Pravom princezom. Princezom Karolinom. Tako je. Kako je bilo u društvu princeze Karoline i kakav ste posao napravili, osim što ste pili šampanjac sa princezom? Jeste neki biznis napravili? Ja mislim da će biti jako dobar posao.
Hoće se nešto na Brijunima prodati ili tako? Ne, ovo što ste vi ispričali, bez obzira na loš glas, ja vas moram utješiti. Nema tu nikakve žurbe. Mi smo puno dalje nego što ste vi voljni reći kad se radi o integraciji u Europu. Mi smo na tom području tako jako integrirani da 90% bankovnog sustava Republike Hrvatske je u rukama članica Europske unije. Pa kud ćete više? Evo sad se vraćamo na to gospodarsko područje. Idemo sad nešto drugo. Evo, nekoliko stotina tisuća Hrvata rade u Europskoj uniji. Da, mi smo duboko u Europskoj uniji. Gospodine Jakovčić, jeste li otvorili već ovaj najavljeni ured u Briselu regije Istre? Ne, još upravo sutra ćemo doneti odluku i idemo u tom pravcu. A za sada imamo sa regijom Štajermark iz Austrije otvorenu suradnju. Jedna gospođa je upravo sada u Briselu i ona se priprema na neki način za... Ministra Mimicu, zapravo otvorila se jedna politička rasprava u Hrvatskoj da Europska unija inzistira na tome da se Hrvatska regionalno drugačije podijeli nego li što je danas podijeljena. Da trebaju ići se u 5-6 velikih regija i da to Europa traži. Tema... Otud strahovi od ovih pokušaja. Tema regionalnog, odnosno administrativnog ustroja Hrvatske pojavila se posljednje vrijeme i u javnosti. Međutim, ja želim odmah reći da bilo tko da zagovara širu ili užu regionalnu administrativnu podjelu, znači sa više županija, manje županija, više regija, manje regija, ne može se, ne smije se pozivati na Europsku uniju kao uzročnika ili kao razlog zbog kojeg bi se eventualno trebao mijenjati administrativni ustroj Hrvatske. Europska unija, europsko zakonodavstvo, zajedničko, ne propisuje nikakva mjerila, nikakve kriterije za unutarnji administrativni ustroj svojih članica, niti budućih članica. Jednostavno rečeno, ostavlja se nacionalnom zakonodavcu da na temelju tradicija, povijesti, kulture, gospodarskih kriterija, bilo koji kriterije koje odabere, utvrdi najpovoljniji administrativni ustroj vlastite zemlje. Ono što, međutim, Europska unija propisuje i što traži od zemalja članica i od budućih članica je da se uspostavi statistička podjela, odnosno da se regije koje mogu računati na strukturnu razvojnu pomoć od strane zajedničkih fondova Europske unije, ako se kvalificiraju za takvu pomoć, a to je ako su ispod 75% prosjeka GDP-a Europske unije, da onda takve regije mogu direktne odnose imati sa fondovima Europske unije, a takve regije ne mogu biti manje od 800 tisuća stanovnika, između 800 tisuća i 3 milijuna stanovnika. Prema tome, ali isto tako Europska unija ne traži da statističke regije odgovaraju administrativnoj podjeli. Prema tome, stvar je što se administrativne podjele naša da. Unutarnja, a što se razvojno-statističke podjele tiče, to je stvar. Ja mislim da bi bilo vrlo dobro. Dosta se razumio regionalizam, bavio sam se poslovima europskih integracija i znam za taj problem koji bi mogli izazvati sukobe i polemike u Hrvatskoj. I mislim da bi bilo dobro kada bismo razmišljali o tome da najvjerojatnije imamo 300.000 regije u Hrvatskoj, jednu jadransku od simboličko od Umaga do Dubrovnika, jednu panonsku i jednu središnju. Mislim da bi to zadovoljavalo sve te kriterije koje su neophodne, a sam unutrašnji administrativni ustroj, to je pravo našeg parlamenta da odluči. Ali to spada u jednu drugačiju raspravu. Sad je bitno reći samo da otklonimo ovaj strah koji ste vi, gospođo Hloverka, izrazili. Naime, treba uzeti u obzir iskustvo drugih europskih regija ili drugih regija u okviru europskih država. Morate znati da u Brislu ima preko 30 ureda europskih regija. To znači sve velike regije, Bavarska, Tirol, Štajerska, Katalonija, Biskajska regija, Baskijska regija, svi oni imaju svoje urede koji su istovremeno, kako su nazvali u modernoj teoriji, paradiplomatski uredi. Nisu klasični diplomatski uredi, nego su istovremeno i privredna gospodarska predstavništva, istovremeno i potiču direktne odnose. To smo imali u vremenu Jugoslavije, Alpe Adrije. Da. Prema tome, ali dobro, ovaj gospodarski dio se zadržimo oko toga. Evo, gospodin Tolić je spomenuo ovaj problem banaka stranog kapitala. Govori se o tome da zapravo ulaskom u Europsku uniju na neki način ne samo da se gubi politički suverenitet, što je bilo polemika kad se raspravljalo o ovom sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju, nego da ćemo na neki način postati kolonija, da rasprodajemo obiteljsko srebro. U kom smjeru se ide u ta razmišljanja, koje zaštitne mehanizme recimo Hrvatska može postaviti? Mi znamo da recimo trgovina ili prodaja nekretnina, da se osiguravaju buduće članice,
ima počekana nekoliko godina, jel tako? Pa onda pitanje kretanja radne snage, zemlje članice koje će postati punopravne članice Europske unije, neće se moći, recimo, Poljak 7 godina, mislim, zaposliti u Europskoj uniji, odnosno u zemljama ove 15-orice. Dakle, koji sada mehanizme? Što Hrvatsku čeka u tom smjeru gospodarskom, ovo što smo rekli da ljude najviše zanima? U pogledu političkog suvereniteta, sadašnji ustroj Europske unije, nadam se i budući ustroj Europske unije, ne traži potpuni prijenos političkog suvereniteta na nekakvu evropsku nadnacionalnu strukturu. Mislim da je bolje reći da se dio političkog suvereniteta zajednički ostvaruje u strukturama, nadnacionalnim strukturama Europske unije. I to je činjenica na koju trebamo pristati već danas ako pristajemo na to da je cilj nam uključiti se u strukture Europske unije. Kod nas je razgovaralo prosto o ovom vijeću oko sporazuma. Da, to je bilo jedno od pitanja gdje se na to vijeće gledalo kao na mehanizam preko kojeg će se hrvatski suverenitet već i sada prije ulaska u Europsku uniju prenijeti na nacionalna tijela. E pa dobro da to informiramo, šta se s tim događa? Inače, o toj temi je u Saboru bilo dosta rasprava i u ovoj emisiji je bilo rasprava u prethodnom forumu. Danas se može reći da je Sabor nakon svih rasprava utvrdio mehanizam svoga nadzora rada Vijeća za stabilizaciju i pridruživanje na način da Sabor već unaprijed želi znati sve što se na Vijeću raspravlja ili što će se raspravljati, da on potvrđuje mandat hrvatskog pregovaračkog dijela svagdje gdje se na tom Vijeću donose neke zajedničke odluke. Prema tome, Sabor pokušava na taj način unaprijed odrediti razinu mogućeg prihvaćanja nekih zajedničkih odluka koje kasnije postaju obvezne i koje se moraju hrvatski pravni sustav ugraditi. Ali dopustite da kažem, ipak sa aspekta ne pravnog, nego politološkog, koncepcija suverenosti je bila da se jedan suveren kralj zamijeni pravom naroda da vlada. Prema tome, suverenitet kralja ili suverena, kako se zvalo, mijenja se suverenitetom naroda. Suverenitet država je jedan međustadij. I upravo teoretičari europske integracije tvrde da se europskim integracijama ostvaruje u potpunosti taj prijelaz suvereniteta sa država na suverenitet građana. Tako da građani Evropa još ne vjeruje baš tim teorijama. To je jedan proces. To je jedan proces, međutim, jedan spori proces u kome se zapravo onda zemlje odriču jednog dijela svog suvereniteta i uvlače, integriraju se na taj način što ostvaruju jedan novi kvalitet suverenosti. Da. I to je ono najbitnije. Na to se moramo priviknuti, jer naravno da je za nas u prvoj fazi razvoja države taj tvrda koncepcija suvereniteta bila jedan slogan iza kojeg smo se svi ujedinili. A sad kad ulazimo u fazu integriranja s Europom, moramo naučiti jedan fleksibilni odnos prema suverenitetu. A to je da je cilj suverenost građana. Jasno. Ali upravo te teorije koje se pojavljaju u Europi, odnosno prakse sada Europe, življenje tog novog suvereniteta, pokazuje i ove nove procese koje se događaju u izborima na Francuskoj, u Nizozemskoj, Austriji, da ne nabrajam dalje. To pokazuje da taj hod prema ujedinjenoj Europi nije jednoznačan. Ide se korak naprijed, dva koraka natrag. Još se eksperimentira puno prema tome. Mi ćemo tek recimo za godinu dana kada bude donesen Ustav Europske unije, kad vidimo kakav je, onda ćemo moći nazrijeti neke konture jednog uznapredovalog procesa. Mislim se, gospodin Tolić, smješkar vaše teorije, ali evo, gospodin, ne smješkar ne ja vašoj teoriji, nego... To nije moja teorija, oprostite, teorija izlaganju o suverenitetu. Ja sam po našim novinama čitao dosta članaka gdje se govori da je suverenitet glupost, da je to treba baciti u ropotarnicu povijesti i tako dalje. Pa pričaju o Žanu Bodenu da budu učeniji malo, teoretičaru apsolutne monarhije, čovjeku koji je izgradio tu teoriju suvereniteta. Međutim, ima jedna banalna činjenica koja sve te teorije i te priče naših novinara, neinformiranih, koji ne čitaju državno-pravnu literaturu, da su ostali negdje u 17. stoljeću u tim pitanjima, a ovi drugi politolozi koji pričaju o prijelazima tih suvereniteta, pa odricanju od suvereniteta i tako dalje, da slabo to ipak uzimaju
da slabo to proniču u dubinu. Ovdje se radi o udruživanju suvereniteta u Brislu za sad. Sve dotle dok se govori o konsenzualnim odlukama. Dakle, punom suglasnošću svih članica, ako se donose odluke, onda su to udruženi suvereniteti, a nisu nikako odstupljeni suvereniteti. To je druga priča. Osim toga, sama činjenica da državu ne možete zamisliti, državu bez pojma suvereniteta ne možete zamisliti. Ili vi možete, ja barem ne mogu, toliko sam tradicionalan, da nikako ne mogu zamisliti da nešto što se zove država nema suverenitet. U Jugoslaviji se zvale sve ove republike, republike, to jest države, ali nisu imale suverenitet. Ali dobro, ali evo, otvorili smo raspravu koja se zapravo vodi u Evropi. Ta rasprava je danas i aktualna u cijeloj Evropi. Ali da vidimo mi dalje što je sa Hrvatskom. Gospodine Rudolf, vi ste se javili za riječ. Mala, ja sam htio reći, jako je važno ovdje baš pitanje gospodarstva Hrvatske. Ali da se, evo, samo kratko osvrnem na suverenitet. U pravu je, znate, definicija suvereniteta kao najviša vlast i prema vani i prema unutra. Država čim potpiše ugovor, ona u stvari ograničava svoj suverenitet sa onim ugovornim obvezama koje je preuzela. Prema tome, evo, ugovore koje ste vi potpisali i koje ćemo potpisati, to su izrazi suvereniteta. Dakle, država, baš izražavajući svoj suverenitet, ograničava ga prenoseći ili na neku drugu državu i druge države prava i obaveze. Ali ono što je kod mene najbitnije u čitavoj ovoj situaciji jeste pitanje gospodarstva. Čak po meni političari imamo tu teškoće, ali oni nas neće uvesti u Europsku uniju, nego prije svega gospodarstvenici, stručnjaci. I ja, vidite, tu sam zabrinut. Čitam ove naše ekonomske stručnjake koji kažu sa rastom koji sad imamo zadnjih godina, otprilike 3,5%, da nam treba čitav jedan ljudski vijek da dostignemo razinu koja je sad u Europskoj uniji. Po jednima 60 godina, po drugima 90 godina. I sad pitanje je koliko ulažemo napora u tom sektoru. Vi ćete obaviti sve ove tehničke poslove i zakone. To je stvar konsenzusa u Saboru. Ali kako ovo postići da budete na razini gospodina?